Gradsko kazalište Zorin dom tradicionalno podržava rad Hrvatskog rukometnog kluba Karlovac. Podršku im pružaju igranjem predstava, te se u korist kluba odriču zarade. Nova akcija je predstava Dobri čovjek Bažulek, koja će igrati u Zorin domu u utorak 29. siječnja u 20 sati. Puno uspjeha. Gradsko kazalište Zorin dom općenito podržava karlovačke sportaše, među kojima su i karlovački rukometaši s kojima na ovakav način surađuju već treću godinu. Ovaj put 29. siječnja predstava Dobri čovjek Bažulek autora Nina Škrabe u režiji, nažalost, preminulog Georgija Para. Podsjećam da mu je ovo zadnja predstava koju je radio u kazalištima u Hrvatskoj. A ta predstava našim rukometašima je predstava koja će ponovo po našem običaju dio prihoda ići za pomoć sportskom našem rukometnom klubu. Osim toga, zahvalio bih se gospodinu Šestanu i svim djelatnicama Gradskog kazališta Zorin dom. Ovo je već treća godina. Znači, krenuli smo prije 3 godine sa rukavicama. Prošle godine je bio kaos iza kulisa i ovo je sad treća predstava koja vjerujemo da je isto kvalitetna i zanimljiva kao što su bile prve dvije. Nadamo se da će se suradnja nastaviti u budućnosti i želim, znači, pozvati, znači, sve koji su mogućnosti da dođu na predstavu, a isto tako 16.2. kad počinje nama prvenstvo, gdje smo u borbi sa Dubrovnikom i Kaštelama, da nas dođu podržati prvo kolo doma sa Biogradom, mada do tada još ima dosta kao vremena. Prema riječima ravnatelja Šestana, motiv ovakvih akcija je da kultura i sport zajedno promoviraju grad Karlovac i Karlovačku županiju. I na taj način približimo, po meni, te dvije srodne djelatnosti, ili u zdravom tijelu je zdrav duh, ili u zdravom duhu zdravo tijelo, kako hoćete. Dakle, 29. da ponovim još jednom, naša predstava Dobri čovjek Bažulek za naše karlovačke rukometaše. Ja sam prisustvovao prošlogodišnjoj predstavi i stvarno je bilo lijepo. Evo, nadam se da će i ovaj događaj biti isto tako dobar i lijep i da ćemo se podružiti. Da mislim da je ovo pravi primjer međusobne suradnje i odnosa kulture i sporta. Dobri čovjek Bažulek mali je hrvatski čovjek, dobronamjeran i susretljiv, nesiguran i tjeskoban, kotačić u globalnom i lokalnom mehanizmu. On čini sve što mu autoriteti nalažu, živi kako je propisano, uživa u svojim malim radostima, radi posao koji voli i nastoji plaćati sve račune. Do sada je ova predstava igrala 23 puta i uvijek oduševila publiku. Iz Zorin doma pozivaju sve da uživaju u predstavi 29. siječnja od 20 sati, te time podrže karlovačke rukometaše.